Pozir svima, radimo polinome. Odrediti polinom a ako je, pa imamo 12x plus 6 minus 7x na kvadrat minus polinom a da je jednako 10x na kvadrat minus 8x plus 17. Dakle, ovdje imamo jednu datu jednačinu i ja ću sad nju da rešim na najjednostavniji način. Dakle, ovdje može da se možemo ovo da rešimo na više načina, ali ćemo mi ipak raditi na najlakši način. Dakle, radit ćemo tako što ćemo ovo a prebaciti na jednu stranu, a sve ostalo ćemo prebaciti na drugu. Dakle, imamo ovo a da prebacimo na ovu stranu, tamo će tamo biti pozitivno, a ceo ovu stranu ćemo prebaciti na ovu drugu. Pa ćemo imati ovdje 12x plus 6 minus 7x na kvadrat pa sad prebacujemo. Kad prebacujemo, menjamo znake, pa ćemo imati minus 10x na kvadrat plus 8x i imat ćemo minus 17, da je jednako. Ovdje sad prebacujemo ovo minus a, kad ga prebacimo, bit će plus a. Dakle, u stvari, a nam je u stvari ovo sve što smo ovdje dobili, samo to sad treba malo da se sredi. Dakle, imat ćemo, dakle, gledamo prvo najviši stepen, minus 7x na kvadrat minus 10x na kvadrat, to će biti minus 17x na kvadrat, pa imamo 12x plus 8x, to je plus 20x, i na kraju plus 6 minus 17, dakle, bit će minus i 17 minus 6 je 11, da je jednako a. Dakle ovo je rješenje ovog zadatka. To je to, pozdrav.